リンカクテル。Danas ćemo raditi vrlo jednostavan kolač od šumskog voća. Dakle, sastojci koji vam trebaju. Znači, jaja, šećer, vrhnje za šlag, pšenično bijelo brašno, šećer, pistacije, želatina, bijela čokolada, naranča, jogurt od maline ili bilo koji jogurt po vašem izboru i prašak za pecivo. Znači, sad smo izvagali sve potrebne sastojke. Prvo ćemo uzeti 60 grama šećera u prahu, 250 grama smrznutog šumskog voća i sok jedne naranče. I sve ćemo to izblendati. Evo, pošto mi moja produkcija nije osigurala nikakve materijale, moram se snaći s ovim čašicama jer nemam kalupe za led, još gore s ovim. Pa ajmo probat. I vidite što se događa. Ovo ću im zapamtit. Ne, jednostavno ne mogu raditi s ovim. E, Matea, da se malo iskupimo. Zvoli, napravili smo ti ovo jučer. Isprika prihvaćena. Znači, sljedeći korak nam je napraviti biskvit. Za to nam trebaju 4 žumanjka, 30 ml ulja, 30 grama pistacija, 110 grama šećera i 50 ml vode. Sve to trebamo staviti u blender. Dakle, 4 žumanjka, 30 ml ulja, 30 grama pistacija, 110 grama šećera i 50 ml vode. Izmiksanu smjesu sada ulijemo u jednu veću posudu. Nakon toga uzmemo žličicu praška za pecivo i promješamo sa 110 grama brašna. Zatim i to usujemo u ovu posudu. Zatim s ovom preklapačom malo sve to preklopimo. Sada ćemo dodati sok jednog limuna u smjesu od 5 bjelanjaka i onda ćemo to sve skupa izmiksati. Ali gdje mi je mikser? Hvala. Isprebijene bjelanke ćemo sada staviti u prethodno ispreklapanu smjesu od pistacija. Nakon što ste ispreklapali smjesu od pistacija i bjelanjaka, stavite ju u peći oko pola sata na 180 stupnjeva. Sada ćemo uzeti ovu čokoladu, stavit ćemo je u mikrovalnu. Izmrvit ćemo ove kekse i dodat ćemo ih u čokoladu. Nakon što pomiješamo čokoladu i kekse, stavit ćemo tu smjesu na papir za pečenje i ostaviti da se stvrdne. Sada ćemo ovu smjesu izliti na papir za pečenje. Malo ćemo razmazati smjesu. Uzimamo drugi papir i preklapamo. I sad uzimamo valjak. Nakon što se ohladi, izrezat ćemo kolutiće. Sada ćemo 20 grama želatine namočiti u hladnoj vodi i pustiti da odstoji 5 do 7 minuta. Za to vrijeme narezat ćemo biskvit. Biskvit režete da je veličine kalupa. Uzmete sada 4 žlice vrhnje za šlag i stavite u natopljenu želatinu. I sve skupa u mikrovalnu. Uzet ćete 450 ml vrhnje za šlag. Ulijete u jednu veću posudu. 300 grama jogurta, okus po želji, ja koristim od maline,
i 90 grama šećera. I to sve zajedno promiksate. Sad polako dodajte želatinu. Sada kada su nam svi dijelovi kolača gotovi, možemo ga složiti. Prvo uzmemo biskvit. Dodamo kreme. Dodamo smrznutu čokoladu. I nakon toga smrznuto šumsko voće. I stavimo do vrha još kreme. Znači, ovo morate brže raditi da vam se želatina ne bi stisnula. I na kraju samo poravnate. Preklapačom. I stavite u frižider. O, super izgleda. Evo, ja sam ga ukrasila pistacijama, šumskim voćem i bijelom čokoladom. Baš me zanima što će suci reći.